prije svega tri ključna fajla, odnosno tri ključne teme. Prva je naravno Fit for 55, spremni za 55 će biti tema kontinuirano. Danas smo se osvrnuli zapravo na paket prijedloga koji se tiču područja zaštite okoliša, odnosno klime. Druga je direktiva vezana uz baterije i otpadne baterije i treća u konačnici strategija tla koja je u fazi draftiranja strane Europske komisije i zapravo danas smo prvi put imali priliku o njoj razgovarati. Ono što je definitivno vidljivo je da su zemlje članice u kontekstu paketa spremne za 55 naglašavaju u pravilu svoje specifičnosti, iako spremni na povećanu klimatsku ambiciju, sve ono što iza nje ide, pojedini segmenti će zapravo biti izazovni, tu prije svega mislimo na uvođenje ETS sustava u pojedine sektore. I zemlje, ovisno o svojim ekonomskim strukturama, reagiraju na različite načine. Što se tiče strategije za tlo, odnosno strategije tla, ona sama po sebi nosi, ja bih rekao, iskorak u kontekstu promišljanja o europskoj budućnosti i o resursu koji je izuzetno bitan, dakle zemlja. A što se tiče ovog dijela, odnosno direktive vezane uz baterije i otpadne baterije, tu tek čekamo iskorak. Prije svega po pitanju dodatnog definiranja načina na koji će se taj resurs baterija u budućnosti koristiti. Naravno, ideja je da pokušamo afirmirati materijale koji se mogu ponovno upotrijebiti. Taj reuse je naravno uvijek kao takav naglašen. Hrvatska je prije dvije godine, zapravo sud Europske unije donio je presudu protiv Hrvatske u slučaju Biljani Donji. U 9. mjesecu ove godine Europska komisija ponovno uputila opomenu Hrvatskoj, prijeti financijskim kaznama. Šta je Hrvatska poduzela da to ispravi? I bilo je još nekoliko opomena po pitanju otpadnih vozila, baterija, akumulatora i tako. Dakle, što se tiče Biljana Donjih su, odnosno materijal koji se nalazi na području Biljana Donjih je u jednom trenutku Republika Hrvatska proglasila mineralnom sirovinom. Unatoč tome, tužba koja je išla prema Europskom sudu, koja je, kako ste rekli, pravorijek po toj službi donesen je negdje u ljeto ove godine, traži od Republike Hrvatske da reagira ponovno. Mi smo reagirali pismom prema Europskoj komisiji. Naime, u međuvremenu smo dogovorili ponovnu procjenu tipa materijala koji se tamo nalazi. I naravno, ukoliko taj materijal bude koristan, odnosno ukoliko ga budemo mogli upotrijebiti za građevinske radove, što je bila ideja, onda ćemo ići u tom smjeru, ukoliko ne, onda će morati doći do njegove oporabe, odnosno uklanjanja temeljem Zakona o gospodarenju otpadom. Dakle, Hrvatska još uvijek je na stavu, odnosno trenutna je situacija takva da je riječ o mineralnoj sirovini, međutim, vršimo još jedno ispitivanje da vidimo da li će se ono potvrditi, odnosno stručna analiza, da li će potvrditi takav stav Republike Hrvatske. Ostale opomene, otpadna vozila... Što se tiče ostalih opomena, riječ je o slučajima koji kao takvi, ja bih rekao, česti su svim zemljama članicama Europske unije. Dakle, sustav gospodarenja otpadom je nešto što se kontinuirano unapređuje u Hrvatskoj kao i u većini drugih zemalja. Naša specifičnost je da smo zadnji ušli u Europsku uniju, samim time imali nešto manje vremena za usaglašavanje sa europskom praksom. Međutim, što se tiče otpadnih vozila, što se tiče i baterija, što se tiče i drugih posebnih kategorija otpada, iskoraci koje smo napravili u proteklih nekoliko godina su više nego veliki. Vezano za ovaj spremnost za 55%, govorili ste, svaka zemlja ima svoje specifičnosti, pretpostavljam da zapravo su teškoće u ispunjavanju tog cilja. Koje su zapravo sad za Hrvatsku najveći izazovi koji stoje ispred naših u sljedećih 2-3 godina? Pa za Hrvatsku je barem iz ekonomske perspektive, odnosno financijske perspektive, najveći izazov će vrlo vjerojatno biti upravo povećanje energetske učinkovitosti u zgradarstvu. Dakle, naš stambeni fond je relativno star, kao i stambeni fondovi većine zemalja članica Europske unije. Međutim, stavljajući to u kontekst trenutne hrvatske razine BDP-a per capita, za Republiku Hrvatsku će to biti izazov. Upravo zato će nam biti vrlo bitno vidjeti kako i na koji način će biti konstruiran taj takozvani socijalni klimatski fond, do kojeg bi trebalo doći, odnosno njegove realizacije bi trebalo doći u narednom razdoblju. Vjerujemo da
će borba protiv energetskog siromaštva, koja će se morati voditi usporedbo s povećanjem energetske učinkovitosti u zgradarstvu, biti doista nešto što će biti izazov većini novih zemalja članica Europske unije, dakle zemljama s nižom razinom BDP-a per capita od europskog prosjeka, među ostalima to i Hrvatska. Što se tiče nekih drugih sektora, primjerice energetike, nama, dakle, taj iskorak neće biti toliko problematičan kao niti industrije, s obzirom na strukturu našeg domaćeg proizvoda. Ali sad ovaj posljednji natječaj koji je išao je imao košaricu od 300 miliona kuna baš za zgrade, za energetske... Za stambene kuće. Za stambene kuće, da. Da li je to nešto što je Hrvatska vlada u potpunosti financira, stoji iza toga, ili su za to već korišteni europski novci? I da li i zapravo vi očekujete da će takvih onda natječaja biti više i koliko se zapravo može računati da bi se onda iz tog socijalnog fonda za olakšavanje moglo Hrvatska dobiti? Dakle, nekoliko pitanja pa ću probati onda po redu, ali od važnijeg prema manje važan, barem iz naše perspektive. Dakle, naše sufinanciranje energetske obnove, odnosno povećanje energetske učinkovitosti kako kod stambenih zgrada, tako i kod javnih zgrada, odnosno općenito u zgradarstvu, trajat će kontinuirano u narednom razdoblju. Financijska omotnica iz koje se ta sredstva, iz koje su izuzeta, odnosno dakle se financiraju, jesu prihodi od ETS jedinica, odnosno prodaje ETS jedinica, i u tom kontekstu to su sredstva Republike Hrvatske, koja su došla iz ovog izvora. Dakle, s obzirom na milijarde, odnosno desetke milijardi kuna koje će biti potrebno trošiti u ovom smjeru, nama je svaka kuna, pa i svaki izvor tu silno bitan. Upravo zato naglašavam ovaj moment socijalnog klimatskog fonda, upravo zbog činjenice što će on dijelom isto tako moći i biti korišten za smanjenje socijalnih rizika koji će nastati usled povećanja energetske učinkovitosti, odnosno nužnog povećanja energetske učinkovitosti. Ono što je dobro je da će nove zgrade i zapravo novi objekti koji će se graditi u narednom razdoblju će jednostavno morati zadovoljavati sve više standarde. To dolazi zapravo iz samog sektora koji to i nudi. Međutim, još jednom, obnova starijih zgrada, mi smo ovdje naglasili i činjenicu da imamo dodatni, recimo to tako, kompleksan moment, a to je obnova zgrada, odnosno kuća stradalih u potrezima, kako u banijskom, tako i zagrebačkom, predstavlja za nas osobito velik trošak. Kažem još jednom, upravo zbog toga aplicirat ćemo što bude moguće intenzivnije prema ovom novom fondu.